Pod pokroviteljstvom općine Vojnić u Domu kulture Petar Svačić održana je 21. pametna špica. Radi se o panelu pod nazivom Tržišni trendovi, obrazovanje, hrana, turizam, gdje ću biti 2020. godine. Organizator događaja je Hrvatsko društvo mladih pametna špica, udruga čiji je primarni cilj poticanje cjeloživotnog učenja. U okviru Startup Europe Weeka, a uz snažnu potporu Europske komisije, 21. pametna špica održana je u Vojniću u Domu kulture Kralja Petra Svačića. Ovo što se danas događa uistinu je poseban događaj ne samo za općinu Vojnić i Karlovačku županiju, već i za Republiku Hrvatsku, jer pametna špica u Vojnić nam danas dovodi European Startup Week. Startup European Week razvili su EU kreativci pod visokom je podrškom i potporom Europske komisije. I zapravo se radi o tome da, znači, ideja je da se u jednom tjednu diljem cijele Europe održavaju događaji poput naše pametne špice na kojoj će se predstaviti lokalne priče o uspjesima startupova i eventualno koje su, znači, poticaji tako raspoloživi startupovima na regionalnoj, lokalnoj ili državnoj razini. Uvodno predavanje na ovom panelu održao je jedan od najtraženijih hrvatskih poslovnih savjetnika, mentora, poslovnih trenera i savjetnika za pregovaranje, profesor i autor 26 poslovnih knjiga, Saša Petar, predsjednik Pametne špice. Pametna špica je nastala na vrlo jednostavan način. Studenti su mi došli i rekli: profesore, mi bismo u subotu htjeli izaći na špicu, ali ne na onu na kojoj se samo sjedi, pije kava i priča, nego na onu na kojoj se sjedi, pije kava, priča, upoznaju se mladi ljudi, ali i da čujemo nešto pametno. Hrvatska udruga mladih Pametna špica nastala je prije 5 godina i u njezin je rad u tom razdoblju bilo uključeno od 1200 do 1300 mladih. U radu se uvijek nastoje baviti nekom novom temom, doprinoseći tako cjeloživotnom učenju kao nečem neizbježnom, barem za one koji žele raditi i napredovati. Ono što mi učimo studente da ih ne treba zanimati kako izgleda diploma i kojim je prosjek ocjena, nego ih mora zanimati kad dođu na razgovor za posao, da će ih prvo pitati što znate raditi. To je danas ključno pitanje. I ukoliko znate puno toga, onda možete biti šef, onda možete biti vlasnik, onda možete biti netko tko je bolje plaćen i tad vjerojatno bolje živi. Ako znate manje, radit ćete jednostavnije poslove, a ja ću baš i danas pokazati koliko ti jednostavni poslovi sve više prilaze u ruke robota. Znači, želite li da vas roboti zamijene? Ako ste punoljetni, ne morate ništa raditi. To je također legitimna odluka. Znači, ljudi koji će možda danas doći ili ovo slušaju, mogu reći: ja sve znam. Mene je deda naučio, meni je to dovoljno. U redu. Ali za godinu dana će biti plakanje: joj, došao neki stroj, neka ruka mehanička, ja nemam više posla, i onda se traže razno razni razlozi zašto da se spori tehnološki razvoj ili zašto da se jednostavno spori sve ono što se na tržištu događa. Među panelistima ove pametne špice bio je i nositelj licence TEDx Zagreb Karlo Matić. TED je globalna svjetska platforma za promociju ideja vrijednih širenja. Ja ću reći u duhu naše teme ovoga TEDxa koji je pred nama u Lisinskom, Build Future Now. Ono što mislim je da treba sagraditi budućnost, ali treba krenuti sada, a ne za 5 ili 10 ili 15 godina. Mislim da smo dosta razmišljali, da smo dosta planirali, da smo dosta brainstormali, da tako kažemo, da je sada vrijeme za nekakav pokret, da se moramo umrežiti, da se moramo različite ljude okupiti sa različitim idejama, sa različitim stavovima, i da oni zajedno mogu stvoriti jedan dobar, kvalitetan projekt, pa kada pokrenemo prvi, vjerujte, ostali dolaze redom iza nas. Općina Vojnić, Karlovačka županija i Republika Hrvatska ove će se godine spominjati diljem Europe kao mjesta na kojima se po prvi puta održao Startup Europe Week. Što to znači za općinu Vojnić i njezine mještane? Ovo je jedna od niz akcija koje općina Vojnić provodi u suradnji sa raznim udrugama i veleučilištima i sveučilištima u Republici Hrvatskoj, a sve u nadi da ćemo povući što više sredstava, prvenstveno iz fondova Europske unije, koji nam stoje na raspolaganju, naročito u ovom periodu do 2020. godine. Pokušavamo animirati što više naših OPG-ovaca
i mlađih ljudi, također udruge predstavnika civilnog društva, da se angažiraju sada, da se organiziraju i da iskoristimo ovu sada nišu koja nam je otvorena da poboljšamo život u Vojniću. Ovom se prigodom u Vojniću moglo čuti mnoštvo korisnih informacija o tržišnim trendovima u sljedeće 3 godine, kao i iskustvima novih poduzetnika i pokretača lokalnog, a ujedno i hrvatskog gospodarstva.